Pozdrav Lažovi! Kao što sam jučer obećao, danas ćemo se pozabaviti zimskim prelaznim rokom u HNL-u za kojeg možemo reći da je bio vrlo zanimljiv. Nećemo ići u detalje u baš svaki transfer jer bi video onda trajao predugo i pola vas bi odustalo nakon 10 minuta, tako da ćemo probati ono najvažnije sažeti u što kraćem vremenu. Imamo jako puno posla pa da ne trkeljam previše, krećemo odmah. Počet ćemo sa Šibenikom koji je odradio povijesni transfer u vrijednosti 2,2 milijuna eura, a naravno radi se o mladom, talentiranom Marku Bulatu kojeg je kupio Dinamo. Međutim, on će ostati na posudbi do kraja sezone, što će naravno Šibeniku garantirati i stabilnost u nekoj sredini tablice da ne bi slučajno došlo do borbe za opstanak u prvoj HNL. Dakle, ovo je bilo po meni idealnih prvih 11 Šibenika, a ova slika nam je potrebna da bi vidjeli kakva je vizija Šibenika već za sljedeću sezonu, pošto Marko Bulat, kao što smo rekli, odlazi, Emir Sahiti vrlo vjerovatno se vraća u Hajduk sa posudbe, pa je zanimljivo pogledati kako se Šibenik priprema za sljedeću sezonu. Definitivno najjači potez Šibenika u ovom zimskom prelaznom roku je dovođenje Gordona Schildenfelda. Stara iskusnjara, bivši hrvatski reprezentativac, odmah je uskočio u prvu postavu u prvih 11 i donio je dodatnu sigurnost u obranu Šibenčana. Da se Šibenik priprema za odlazak Marka Bulata govori nam dovođenje Keresa Masangua iz belgijskog Berešota i Kristijana Mene ili Menje, ne znam sad kako se čita, iz Kolumbijske Amerike, koji iako oba imaju 20 godina trebali bi nekako uz Tonija Španju i Isnika Alimija nadoknaditi taj odlazak Bulata. Koliko su ova dvojica novo pridošlih veznjaka kvalitetni sa samo 20 godina, stvarno je teško bilo što reći jer još ih nismo ni vidjeli u akciji, tako da ćemo tek u budućnosti vidjeti da li se sa njima stvarno može računati. Također iz Kolumbije stigao je još jedan igrač, a ime mu je David Mina, 21-godišnjak kojeg smo imali prilike već dva puta gledati jer je upisao već 48 minuta na terenu ulazeći naravno s klupe i što se njega tiče također mislim da je malo prerano za neke prognoze, ali definitivno se ne čini kao loš igrač. Zadnje pojačanje za Šibenik u ovom prelaznom roku je bio Ignacio Daniel Bailone, Argentinac koji je igrao čak i za Estudiantes, ali izgleda da se tamo nikada nije uspio nametnuti do kraja, pa je često i posuđivan u nešto slabije klubove, tako da ono što sam ja vidio od njega u ove 4 utakmice u kojima je ulazio s klupe nije me ni najmanje impresioniralo i mislim da on baš i nije neko pravo rješenje, ali dobro, rano još, možda mu treba malo vremena. Iako ga se može koristiti i na krilnim pozicijama i kao klasičnog centarfora, mislim da je Deni Jurić u ovom momentu miljama ispred njega. Ono što bi po meni bio možda i najveći problem Šibenika za sljedeću sezonu je to što bi se Emir Sahiti trebao vratiti u Hajduk nakon posudbe, osim ukoliko naravno Šibenik ne uspije otkupiti njegov ugovor, što mi se ne čini baš dosta realno. I nekako mi Šibenčani tu imaju, da ne kažem, rupu onda na lijevom krilu, jer osim Bailonea koji do sada nije baš oduševio, imamo još Alvara Martina de Friasa koji je došao na posudbu iz Real Madrida, a ni on baš nije nešto oduševio svojim igrama, koliko smo svi očekivali, koliko je to bilo onako, wow, dolazi igrač iz Reala, mislim da je s obzirom na to trebao malo više pokazati. Vjerujem da će ta pozicija lijevo krila biti glavni fokus Šibeniku u ljetnom prelaznom roku, pa ćemo vidjeti kako će to odraditi i koga će dovesti. Kod Slaven Belupa ova lista dolazaka i odlazaka u zimskom prelaznom roku je jako dugačka i broj čak 23 igrača, no zanimljivo je da cijela ta rošada prema Transfermarktu iznosila je 0 eura, to jest nitko nije prodan za lovu, niti je itko kupljen, u većini slučajeva tu se radi o posudbama i free transferima, jer jasno nam je da Slaven Belupo baš i nema novaca da bi se razbacivao njima na tržištu i logično je da se ova momčad krpa kako god zna i umije samo da opstane u prvoligaškom društvu. Što se tiče odlazaka, mislim da moramo spomenuti Hef Rena koji je otišao u Al-Hajd za 0 eura naravno, a što se tiče dolazaka imamo nekoliko vrlo zanimljivih imena. Jedno od njih je Antonio Bosic koji je došao iz Intera Zaprešića iz druge lige, pa Edin Ulargija koji je stigao na posudbu iz druge momčadi Dinama, pa Alen Ngie, igrač Grasshoppera koji je također došao na posudbu, Ivan Delić stigao je iz Hajduka, ako se ne varam, također u free transferu. Dva Dinamova igrača iz Istre prešli su na posudbu Slaven Belupa, to su Hyun Wo Kim i Kyu Hyong Kim.
Gonzalo Camara u besplatnom transferu također stigao je iz švicarske lige. Mitch Apau iz Belgije također na posudbu i ne znam stvarno šta da vam kažem, jer mi je nemoguće uopće stvoriti sliku u glavi šta Slaven Belupo planira iz jedno jako važnog razloga, a to je da čak 12 igrača, ako izuzmemo ove koji su posuđeni, čak 12-torici igrača ističe ugovor krajem ove sezone. I to nisu neki igrači koji su nebitni, već se radi o Paratskom, Krstanoviću, Frani Mlinaru, Etuundiju, Glavčiću, Prce također. I teško je stvarno prognozirati s kime će biti produžen ugovor, s kime neće, kako će ta momčad izgledati sljedeće sezone, tko će od ovih igrača koji su došli na posudbu pa se možda od nekih očekuje da će i ostati, da će im biti otkupljen ugovor, tko će otpasti, tko će se vratiti u matične klubove. Mislim da je stvarno nemoguće stvoriti bilo kakvo mišljenje o tome jer ne znamo šta se planira u klubu. Ali sve mi nekako miriši da će sljedeće sezone Slaven Belupo izgledati puno, puno drugačije nego što smo to navikli u ovoj. Varaždinci su također bili jako aktivni u zimskom prelaznom roku, ali poput Slaven Belupa plus minus kad se zbroji, prema ovim podacima na Transfermarktu završili su taj prelazni rok sa 50.000 eura u plusu. Jedan igrač kojeg su prodali bio je Iranac Mehdi Kani, koji je prodan u Persepolis za 50.000 eura. Damjan Dančić i Stefan Milić povučeni su sa posudbe nazad u Dinamo, Domagoj Drođe povučen je u Lokomotivu također s posudbe, a Ivan Delić, kao što smo već spomenuli, završio je u Slaven Belupu jer on je bio na posudbi također u Varaždinu od Hajduka, ali ako se dobro sjećam raskinut je ugovor s Hajdukom i on je potpisao za Slaven Belupo. Od novopridošlih igrača moramo izdvojiti definitivno Gabriela Bobana, bivšeg igrača NK Zagreba, Osijeka pa i Moldavskog Šerifa, koji će sigurno svojim iskustvom doprinijeti da napad Varaždinaca bude malo opasniji. Igor Postonski stigao je iz NK Zagorca i odigrao je već čak 5 utakmica i to svih 5 započeo je prvih 11 i možemo reći da se pokazao kao pojačanje u veznom redu Varaždinaca. Max Juraj Čelić stigao je iz ukrajinskog PFK Vliva i nakon što je 2 puta prvo ulazio iz klupe, zadnje 2 utakmice odigrao je u prvih 11 i čini se kako će on postati standardan stoper Varaždinaca. Slično kao i kod Slaven Belupa, teško je za pretpostaviti za sljedeću sezonu kako bi mogla izgledati momčad Varaždina, jer također imaju dosta jako bitnih igrača kojima na ljeto ističe ugovor. Igor Postojnski, Nikola Tkalčić i Gabriel Boban možemo reći da su vrlo važni igrači u momčadi Varaždinaca i da li će produžiti ugovor ne znamo. Na sve to moramo još dodati i Dinka Horkaša i Nevena Đuraseka kojima će na ljeto isteći posudba, vraćaju se u Dinamo. Dakle, to je 5 jako važnih igrača koji će se morati nekako nadoknaditi, pa očekujemo da će biti opet dosta posudbi na ljeto u pripremi za novu sezonu. Čini mi se da sam zaboravio Kolumbica Andrisa Hereru koji je također došao u ovom prijelaznom roku, a on je bivši mladi reprezentativac Kolumbije koji se do svoje 24. godine nikako nije uspio nametnuti u klubovima u kojima je igrao, dakle u Caracasu, Portuguesi, Estudiantesu, Yaracuyanosu. To su sve naravno kolumbijski klubovi iz kolumbijske lige koja izgleda ima sve više poveznice sa našom HNL ligom, jer uz Šibenik gdje su se nametnuli Kolumbici, tu je sad i Obregon i Herrera u Varaždinu, tako da sve nekako miriši na tu dugoročnu suradnju Kolumbije i Hrvatske. Istra nije previše trgovala ove zime, a možda najvažniji transfer bio je povratak sa posudbe Adriana Fuentesa u Deportivo Alaves B, to jest u drugu momčad Deportiva, što mi se čini kao šteta za Istru jer Fuentes mi izgledao obećavajuće, no zna se tko je gazda u Istri i kako stvari funkcioniraju. Spomenuo sam već da su se 2 kima pridružila Slaven Belupu, napustili su posudbu u Istri i prešli na posudbu Slaven Belupo. Regan Obeng prešao je besplatno u Mladost Lučane, a Vice Miljanić u Inter Zaprešić. Što se tiče dolazaka, najvažnije ime je po meni Ivan Lučić, koji je bio bez kluba i potpisao je besplatno za Istru, te odmah zauzeo mjesto u prvih 11 i možemo reći da se pokazao kao pun pogodak ovog prijelaznog roka, jer odigrao je već čak 7 utakmica i po meni uopće ne djeluje ni malo loše. Dalje imamo posudbe Levita koji je došao iz Manchester Uniteda u 23 momčadi, Fabrice Ondoa iz Alavesa, Hasan Bande iz Ajaxa u 21 momčadi,
no od njih trojice još nismo vidjeli baš ništa, tako da nećemo ni suditi o tome da li su pojačanja ili ne. Međutim, imamo Leona Šipoša i Josipa Šutala također na posudbama iz Spartaka Jurmale i iz Dinama Zagreba. Leon Šipoš do sada je upisao 3 nastupa, od toga je samo jednu utakmicu počeo od prve minute, dok je Josip Šutalo samim svojim dolaskom postao praktički nezamjenjiv u prvih 11 i ima već iza sebe 10 utakmica u dresu Istre. Još 2 igrača stigla su u Istru besplatno i za njih ne znamo uopće da li će biti prava pojačanja, radi se o Taichi Uhari, Japancu pristiglom iz FC Tokija i o Joao Silvi, Portugalcu koji je došao iz druge momčadi Sportinga. No ono što ne vidim ovdje na Transfermarktu jest odlazak mladog Roka Živkovića iz Istre u Red Bull Salzburg za 3 milijuna eura. Tako je barem pisalo u novinama, taj transfer se ja mislim već i ostvario, no koliko je on stvarno iznosio nema nigdje podatka o tome, tako da vjerojatno će to ostati poslovna tajna. A u svakom slučaju vrlo zanimljiva informacija, jer prodati tako mladog igrača iz 10. plasiranog kluba HNL-a za 3 milijuna eura stvarno nije mala stvar. Ako ste kao i ja dobili dojam da je jako teško uopće i zamisliti kako će izgledati momčad Slaven Belupa i Varaždina u sljedećoj sezoni, to jest kako je uopće vizija rukovodstva kluba za sljedeću sezonu s obzirom na sve ugovore koje istječu i posudbe, poslušajte sad ovo. Od 31 igrača u kadru Istre, 12 ih je na posudbi. Samo šestorica imaju ugovor potpisan duže od ovog ljeta. U prijevodu, 25 igrača Istre, ili bolje reći, kod 25 igrača Istre ovo ljeto ističe ugovor ili se vraćaju nazad sa posudbe u matične klubove. Jedan od njih je Šime Gržan koji je već potpisao ugovor sa Osijekom te će pojačati Bjeličinu momčad od ljeta. Tako da kad postanemo svjesni ovih informacija i još tome dodamo da Istra ima 6 igrača na posudbi iz Deportivo Alavesa, nameće nam se samo jedan zaključak. Istra je ništa drugo nego poligon za afirmaciju mladih igrača, igrača koji tamo stječu neko iskustvo, dobijaju šansu i onda dalje kreću u ozbiljnije klubove ili se vraćaju u svoje matične klubove. I sad zamislite jednog trenera kojem je prvi cilj izboriti ostanak u prvoj ligi i onda još dugoročno planirati, a on pojma nema na koga može računati, na koga ne, tko će ostati, tko će otići, novaca nema da se kupuju neka pojačanja, znači još u sve to moraš potpisivati igrače koji su besplatni na tržištu i posuđivati od puno jačih klubova da bi uopće opstao u prvoj HNL. Znači totalni kaos. Evo nas kod Lokomotive koja je odradila čak 32 transfera u zimskom prelaznom roku i zaradila ukupno 420 tisuća eura. Transfer koji je definitivno mnoge iznenadio je onaj Denisa Kolingera u Vejle za 0 eura. Ne znam, možda sam ja lud, možda ja ne razumijem kako to sve funkcionira, ali kako je moguće da sa kapetanom momčadi, sa jednim od najboljih igrača u najboljim godinama, znači 27 godina mu je, vrijednost na Transfermarktu mu je 1,5 milijuna eura, da ti s njime ne produžiš ugovor ili da ga barem ne prodaš pola godine ili godinu prije, da uzmeš bar nešto, nego ga besplatno pustiš da ode u Dansku, u Vejle za 0 fucking eura. Ne znam, meni je to jednostavno neshvatljivo za jedan ozbiljan klub, a pogotovo za još uvijek aktualnog doprvaka Hrvatske. Petar Gluhaković također je napustio Lokomotivu i momentalno je bez kluba. Sad da li mu je istekao ugovor ili su raskinuli ugovor, ne sjećam se više, bio sam to negdje pročitao, ali nije toliko ni bitno. I treći možda najvažniji transfer jest odlazak Frana Karačića, to jest on je bio na posudbi od Dinama nakon što ga je Dinamo u onoj jako čudnoj priči prošle godine kupio od Lokomotive 6 mjeseci prije nego mu isticao ugovor, a mogao je recimo kao što je Osijek napravio sa Gržanom besplatno potpisati Karačića, znači samo s njim potpisati novi ugovor bez da daju i jedan cent, no ne, Dinamo ga je kupio, ostavio na posudbi u Lokomotivi i sada ga je prodao za 1 milijun eura plus vjerojatno neke bonuse. Ne znam više, iskreno zaboravio sam, aj ne da mi se uopće više razmišljati o tim igrama i igricama između Lokomotive i Dinama, jer je stvarno više postalo besmisleno. Što se tiče dolazaka, da, malo prije sam krivo rekao, nije Lokomotiva zaradila 420 tisuća eura, nego je potrošila u ovom prelaznom roku. A od najvažnijih pojačanja
Tu je prije svega Branimir Cipetić koji je stigao za 250 tisuća eura iz Širokog Brijega i odmah je zauzeo poziciju desnog beka te do sad upisao već 5 nastupa. Mateo Marić, još jedan igrač iz Širokog Brijega, doveden je za 170 tisuća eura i također je upisao već 5 nastupa, čak i mislim da je u zadnjoj utakmici igrao na poziciji desnog beka jer je Branimir Cipetić dobio utakmicu prije crveni karton, tako da izgleda Mateo Marić ima i mogućnosti da ga se koristi i na nekim drugim pozicijama, a ne samo u veznom redu. Treći nama zanimljiv igrač je Irfan Hadžić koji je stigao iz turskog Ahisar Spora za 0 eura. Imali smo ga prilike gledati 2 puta do sada, radi se o jednom fizički moćnom centarforu koji izgleda obećavajuće za Lokomotivu, imao je čak i jako dobre šanse na utakmici protiv Varaždina u zadnjem kolu, međutim nije se uspio upisati još u strijelce. Marko Lešković i Antonio Marin stigli su na posudbu naravno iz Dinama. Za Leškovića možemo reći da će biti pojačanje za Lokomotivu, u paru sa Papadopoulosom činit će tu čvrstu sredinu obrane Lokomotive, dok će Antonio Marin vrlo vjerovatno dobivati svoju minutažu na kapaljku, to jest uglavnom će ulaziti s klupe. 21-godišnji Emerson Deocleciano, Brazilac je koji je stigao na posudbu iz Latvijske lige iz kluba koji se zove RFS, imali smo ga prilike do sada gledati čak 3 puta i možemo reći da izgleda vrlo zanimljivo i obećavajuće. Domagoj Drožđek vratio se sa posudbe u Varaždinu jer je vrag odnio šalu, to jest Lokomotiva je u ozbiljnoj borbi za opstanak u prvoj HNL-u, pa stoga i ne čudi da su se malo pojačali vlastitim igračem i vratili ga nazad s posudbe. Krševan Santini prošao je u svojoj karijeri svega i svačega, bilo je tu igranja u Dragovoljcu, Inter Zaprešiću, Ukrajinskoj Zori Lugansk, Nefči Baku, Osijeku, Domžaleu, Poljskoj Jageloniji, i sada je kao slobodan igrač potpisao za Lokomotivu i možemo reći da se odlično snašao i da vrlo dobro brani u ovih 6 utakmica koliko je ubilježio do sada. Šibenčanin Mate Maleš još je jedno novo staro ime u HNL-u jer on je dijete Šibenika koje je sa nekih 18-19 godina prešlo u Hajduk pa završio u Dinamu pa u Lokomotivi pa u NK Zagrebu, pa u Rijeci, Klužu, Sarpsborgu i na kraju u Arecu s kojim je raskinuo ugovor i sada došao besplatno u Lokomotivu. Vrlo je zanimljiva činjenica da u cijeloj svojoj karijeri nikada za njega nije plaćen ni jedan euro u transferima, to jest uvijek je odlazio ili na posudbu ili je besplatno prelazio iz kluba u klub. Znači to su podaci sa Transfermarkta. Ako je njima vjerovati, jedini puta kada je Maleš plaćen bilo je kada je iz juniora Šibenika prelazio u Hajdukove juniore i tada je plaćen 60 tisuća eura. Mate Maleš nije obilježio još nijedan nastup za Lokomotivu, a vjerujem da bi trebao biti zamjena mladom Marku Džiri ili možda čak ponekad i startati u paru sa njime u veznom redu. Lokomotiva također ima 15 igrača kojima na ljeto ističe ugovor, ili možda bolje reći 12, jer trojica od ovih 15 su Marko Lešković, Džira i Antonio Marin koji su naravno Dinamovi igrači i vraćaju se na ljeto s posudbe u Dinamo. No za razliku od Slaven Belupa, Istre i Varaždina, Lokomotiva sigurno ima puno bolju situaciju, a i više novaca s obzirom na sve transfere kojima su razorili klub nakon osvajanja drugog mjesta prošle sezone u HNL-u. Tako da tu bi se moglo pričati o nekim planovima za budućnost kad ne bi bilo naravno u cijeloj priči Dinama koji će kako mu paše uzeti po nekog igrača. Prvi od njih vjerujem da će biti Papadopoulos koji začuđujuće stigao u Lokomotivu i nekako mi se nameće zaključak da igrač u najboljim godinama koji je nekad igrao za Schalke, Leverkusen, Hamburg nije baš tako naivno došao u klub koji se bori za opstanak u prvoj HNL. Već iza svega stoji neka malo dublja priča, a to je da bi na kraju trebao završiti u Dinamu, a pošto igra odlično ovih zadnjih par utakmica, mislim da je to stvarno realan scenarij. Ibrahim Aliju, mladi Nigerijac koji igra u odličnoj formi, ima samo 19 godina i čini mi se da će on biti igrač broj 2 koji će na ljeto preći u Dinamo. Iako je Dinamo već kupio Špikića i ima tu neku alternativu za Kastratija za budućnost, pa i za Ivanušica koji sada odlično igra na desnom krilu, ali možemo očekivati možda i njegovu prodaju na ljeto, tako da taj Aliju bi po meni bio savršena kupovina jer dečko stvarno mislim da ima ogroman potencijal. Nevjerovatno koliko je brz, ima i tehniku,
ima i nos za gol, ima udarac, ma ima znači sve da postane baš prava igračina i ne vjerujem da će Dinamo propustiti šansu i 200% sam siguran da će ga kupiti pa i prije nego dođe ljeto. Ekipa, vidim da se ovaj video dosta odužio, tek smo prošli 5 klubova, tako da drugi dio ćemo izbaciti sutra, a tada nas u principu i čekaju najjači i najzanimljiviji klubovi prve HNL. Hvala vam što ste gledali ovaj video, podržite nas lajkom, subscribeajte se ako već niste, zapratite nas na Instagramu @lažna9 ako želite naravno i mi se vidimo sutra u novom videu oko 14 sati. Uživajte mi u ostatku dana i lijep pozdrav! Ovo nije predbacivanje, nego edukacija. Vi budite prijatelji, vi preuredite diskoteku, zatvorite kafić, razbite diskoteku, razbite hotel, Dinamo ja ćemo sve platiti.